Tvrtka Samsung 25. travnja premijerno je u Hrvatskoj predstavila nove uređaje iz kategorije bijele tehnike, kao i novu liniju Samsung televizora i soundbarova, samo 24 sata nakon europske premijere. Do prije nekoliko godina hrvatsko tržište iščekivalo je novitete niza kompanija i nekoliko mjeseci, što je dobar pokazatelj važnosti članstva Europske unije. A ovom prilikom istaknuta je praktična primjena umjetne inteligencije, koja nije samo tema o kojoj se govori, već stvarnost koja olakšava svakodnevni život, ali donosi i potencijalne opasnosti. U principu da, Samsung je tokom aprila izbacio nove uređaje i koji su prikazani globalno, koji su prikazani na europsko, što se tiče znači TV AV divizije i bijele tehnike, nedavno u Parizu. Novi uređaj prikazuju naše najnovije inovacije. Smjer Samsunga ide da ide u smjeru umjetne inteligencije. Sa mobilnim uređajima se također mogli vidjeti da smo krenuli u smjeru umjetne inteligencije i isti smjer je za naše druge consumer electronics divizije, televizore, soundbare, bijelu tehniku, sve je povezano jedan, ajmo reći, segment koji se može kontrolirati putem smart things aplikacije. Ono u čemu je Samsung zaista jako ponosan je što smo povezani svi sa NOC Securityjem. Svi uređaji su u principu sa svim našim sustavima osigurani u jedan NOC sustav koji je trenutačno znači, dobio velike nagrade za njegovu, ajmo reći, uporabu i to je nešto to je smjer u kojem će u principu Samsung ići dalje. Obzirom na razvoj tehnologija i praktičnost, u kompaniji se zadovoljstvo ne krije, ali unatoč benefitima i inovacijama, stari korisnici ipak mogu imati i probleme obzirom na prebrzi razvoj tehnologija i promjene koje donose. U današnje vrijeme imamo razne klasifikacije korisnika samih uređaja. Od mladih, generacija Alfa, Z, Millennialsa do također i starijih osoba koji žele iskoristiti nešto novo. Svi naši uređaji imaju razno razne opcije koje omogućavaju da i starije osobe imaju pogodnosti korištenja Samsungovih uređaja. Recimo, Revelino Mod na samim uređajima omogućuje i recimo starijim osobama ili osobama koje imaju male poteškoće u vidu da mogu koristiti same uređaje što Samsung u principu želi doprijeti do svakog krajnjeg potrošača. Samsung je 18. godinu za redom globalni broj 1 i to nije samo zbog toga što je postavio uređaj i postavio lijepu sliku, nego i dodao razno razne inovacije unutar samih uređaja.